Izbor rada te raskuštine, izvješće o radu, izvješće o financijskom poslovanju, izvješće nadzornog odbora, rasprava o izvješćima, razrješenje sa stare uprave, predsjednice nadzornog odbora, predlog za novog vodstva udruge, onda imenovanje osobe za zastupanje, program rada za 24. financijski plan za 24. Imamo nešto sa razloga, onda podjela zahvalnica za dugogodišnji rad, izbor naših predstavnika za Maticu obrtnika Primorsko-goranske i Maticu obrtnika Hrvatske. I nakon radnog dijela ćemo se preseliti preko mreže u drugu stranu. Prihvaćate ovaj red jer ima neki dopuna, možda. Ako nemo